Kako brinut o svojoj međici nakon poroda? Pa bez obzira na to je li se dogodilo spontano pucanje međice ili epiziotomija, nakon poroda je jednostavno potrebno brinuti o međici. Čak i kad nema pucanja, to će područje biti osjetljivo, nateknuto i trebat će nježnost i njegu. I ako si imala epiziotomiju, sigurno si šivana, a ako si prirodno puknula, vjerojatno imaš par šavova, možda čak i koji viška. O muževom šavu ću nekom drugom prilikom. jer većini žena bolovi od šivanja prođu kroz otprilike 2-3 tjedna, a šavovi se razgrade u roku od nekih mjesec dana. I proći ćemo najbolje načine kako si možeš pomoći i smanjiti nelagodu i ubrzati proces zarastanja rane i smanjiti rizik od infekcije. Dakle, rana može peckat, zatezat, svrbit, trnut. Sve mi imamo različit prag boli i dok se neke žene nakon epiziotomije lako oporave, druge rana boli i 2-3 tjedna nakon poroda. I teško je reći što je normalno, ali neke crvene zastavice da se odmah obratiš liječniku su to da rana koja jednostavno ne zarasta, zagnojila se, vlaži stalno, jako boli, bez osjećaja olakšanja kako vrijeme prolazi i ima neugodan miris. Ok, ali krenimo na oporavak rane na mečici. Najbolji savjet, osim odmora i mirovanja nakon poroda, bilo da je pucanje ili epiziotomija u pitanju, počinje još u rodilištu. I to je da to područje održavaš suhim i čistim kako bi rana što prije mogla zarasti. U rodilištu zapravo nemaš puno mogućnosti kako brinuti o međici, ali zapravo ne trebaš išta raditi nego dopusti tijelu da samo odradi ovaj prvi dio zarastanja rane. Ono što uvijek savjetujemo za prvo mokrenje nakon poroda, jer tad rana zna peći, je da piškiš u tušu. Na taj način je lakše odmah isprat ranu ili uzmi običnu malu bočicu od pola litre i ona će poslužiti polijevanju mlakom vodom tijekom mokrenja. Jer polijevanje vodom olakšat će peckanje i održati ranu čistom i time smanjiti rizik od infekcije. I obavezno operi ruke prije i poslije diranja rane kako bi sve bilo lijepo i čisto. I nakon toga, nakon polijevanja, dovoljno je samo papirom nježno ili ručnikom osušiti to područje i na početku ne koristiti nikakva ulja, ni kreme, niti sredstva za dezinfekciju za ruke ili za rane. Tek kad rana zacijeli, može se koristiti neko ulje poput gospine trave koja pomaže zacijeljenju i inače rana. Druga važna stvar je koristiti isključivo pamučne uloške. Dakle, prirodni materijali su, najbolja kombinacija su pamučni ulošci, mrežaste gaćice, ispavačica ili ništa, ako je ljeto, kako bi međica što više bila na zraku. Jer plastika u ulošcima i odjeći ne diše i više se znojimo, a toj maloj ranici treba da je suha kako bi brzo zacijelila. I obično se kaže i da ne gledaš što se dolje događa. Jer naša tijela su pametna i zacijelit će. Ako se stresiramo oko toga kako to dolje izgleda, onda se dižemo adrenalin. A zacijeljenje rane je neopisivo vezano za oksitocin. Onaj isti hormon koji nam je bio bitan u porodu nam i sad služi. Što se više povezuješ sa bebom, osjećaš se zbrinuto i voljeno i opušteno, onom oblaku ljubavi, to će tvoje tijelo se brže oporavljati. I zaista je važno da dopustimo tijelu da samo odradi taj dio posla tako što ćemo si pokloniti 2 tjedna posvećenog fizičkog odmora. Ako ti je možda poznato s našeg bloga 5 dana u krevetu, 5 dana na krevetu i 5 dana oko kreveta. Sjeti se da je babinje vrijeme za odmor, obnovu i izbližavanje sa bebom. Ako pomisliš kroz što je sve tvoje tijelo prošlo, mislim da je to zaslužilo. Pogotovo nakon epiziotomije. Tvoja međica to treba. Jer rizik je da se u prvih 10 dana šavovi razdvoje ako ne poštuješ granice svojeg tijela. Dakle, suha i čista međica, operi se nakon svake nužde i nježno obriši ručnikom, koristi pamučne uloške i odjeću, te se kupaj u oksitocinu. I ljubav će pomoć za rastanju rane, povezivanju s bebom i partnerom i tvom oporavku i pronalasku u novoj ulozi majke. Želim ti prekrasan tjedan.